Rujna mjeseca jedan najveći dio Srba iz Vrane koji su tu živjeli s nama na nagovor ili neki njihov mig od strane velikosrba od Benkovca i na čelu sa Ratkom Mladićem koji ima svoju tu postrojbu da iziđu iz Vrane, tako da su u jednoj noći jednostavno izišli vani kroz između ovoga prostora. Mi smo određene već kote manje više sva brda čuvali i jedino par obitelji koje su ostale lojalne u našoj Vrani i u našem području, u našoj Hrvatskoj, s tim da je Ratko Mladić obećao njima da će oni doći na tenkovima u Vranu i zato su on ih je uspio namamti ili nagovoriti, tako da su oni išli u te noći krajem rujna, izišli su van iz Vrane i očekujući kao da napad na Vranu. Na brdu Glavica Oparića početkom rujna 1991. godine služili smo se jednom od lukavih stvari, s obzirom da nismo imali naoružanja u to doba, bili smo tako reći goloruki, krenuli u Domovinski rat, a pošto je Vrana selo koje isključivo se bavi zemljoradnjom, imali smo dovoljno cijevi za natapanje od što 70 mm, što 120. Tada bi ih znali iznijeti na vrh brda, farbali što u crno, što u zeleno i pravili smo lažne rovove i onda bi samo znali minjati sa jedne točke na drugu. Da bi stekli kod četnika, to jest velikosrba, što veći dojam da imamo nekakve topove. U biti to je bila varka. Ali je imalo efekta, jako veliki učinak, pogotovo kad bi oni, jer su imali jake dvoglede, imali su puno svoga toga iz JNA, gdje su oni to znali snimiti i poslije to se znalo reći na Radio Kninu. Među ostalima, kad smo mi rupovkama sa dva brda govorili 3 strana jezika, rupovke su bile lako otkriti u samom razgovoru i komunikaciji, gdje smo se mi između sebe s brda na brdo dozivali, onda smo znali ubaciti tehniku da bi dali čovjeku na drugom brdu papir da govori engleski kako piše. Da bi se i to neformalni razgovor i onda bi to stvorio dojam da su došli ljudi sa svih strana svijeta u pomoć nama, a oni su na Radio Kninu stvorili, dali svoje izvješće da su u zoni Vrane od 7 km i šire nalazi se par tisuća ustaša, jer su nas prozivali uvijek da smo ustaše. Što normalno nije bilo točno, a mi smo i to je jedna od lukavih stvari koje smo koristili. Htjeli pokazati, mi se ne povlačimo po cijenu života, s obzirom da smo još imali jedan vitar u leđa, jer za vrijeme Domovinskog rata na bojišnici od 7 km u Vrani i Vranskom bazenu i šire, posebno Vrana kao mjesto, živjeli su dica, starci, to jest civili. To je jedino selo, možda i ritko na cijeloj bojišnici Hrvatske države, od Vukovara do Dubrovnika, koje je živjelo pučanstvo sa Hrvatskom vojskom. I tu nam je bila jedna prednost i jedna moralna dodatna snaga da nema povlačenja, jer su nam dica iza leđa, žene nisu išli uz bijeg. Nije bilo povlačenja ni u tom segmentu, jer se moralo i raditi polje, s ovim se bavimo poljodjelstvom, da smo uzajamno koristili i taj, Bogu hvala da i tako, imali smo nešto žrtava, ali eto, na kraju smo uspjeli i tu smo zahvalni neizmjerno Bogu i svim hrvatskim braniteljima koji su dali za ovu domovinu život. Najviše za njima dužni, a mi smo tu gdje jesmo. Naša je bila moralna i građanska i dužnost i ljudska da branimo svoj dom, svoju obitelj i svoj narod.